Pa uvodna konferencija ima za svrhu da predstavimo našu priču, naš projekt javnosti i da pojasnimo do koje faze provedbe smo stigli, odnosno što nas čeka u nastavku samog projekta. Kao što je istaknuto, nositelj projekta je grad Slavonski Brod, dok su partneri u provedbi koji imaju također bitna zaduženja i zadatke su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Područni ured Slavonski Brod, Centar za socijalnu skrb Slavonski Brod, Dom zdravlja Slavonski Brod i Kreativna udruga Obrade u sebe i druge. U ovom kontekstu naglasila bi da ćemo prednost dati osobama, odnosno ženama starijima od 50 godina i ženama koje su žrtve nasilja u obitelji. Međutim, to je, dat ćemo prednost kod odabira, ali cijeli projekt je otvoren, znači, za sve žene, neovisno o stručnoj spremi, bitno da nije veće od srednje i neovisno o godinama. Pozitivni učinci projekta za ciljanu skupinu, znači cijeli projekt je zapravo prvenstveno usmjeren na borbu protiv siromaštva, odnosno na zapošljavanje žena, je, znači žene će sklopiti ugovor o radu na puno radno vrijeme kroz 24 mjeseca, a njima će u tom radnom odnosu biti osigurani, znači, besplatni program osposobljavanja za polaganje vozačkog ispita kategorije B. Poznato je da je ovo uvjet u velikoj većini oglasa za radna mjesta. Znači, vozački ispit zaposlene žene dobit će mogućnost položiti bez naknade, besplatno. Ili po želji neki od programa obrazovanja za odrasle koji se nude na tržištu. To je nešto što ćemo mi nakon što odaberemo žene koje će krenuti zaposlenje s njima dogovoriti sukladno preferencijama i mogućnostima samih žena. Nadalje, pozitivno će biti bicikli koji će žene dobiti na korištenje za vrijeme trajanja zaposlenja i naravno troškovi prijevoza do radnog mjesta će im biti pokriveni. Nadalje, što naš projekt predviđa je mobilni uređaj za svaku od zaposlenih žena i isto tako bonove. Budući da smo ustanovili da je to nešto što će biti jako korisno u organizaciji rada, budući da će posao samih žena je uvjetovanje zapravo radom na terenu, obilaskom starih i nemoćnih na urbanom području grada, tako da smo onda ustanovili da su mobilni aparati nešto što će biti od koristi za efikasnu provedbu samog projekta. Nadalje, kako bi ženama olakšali posao, unutar projekta je planirana nabavka i profesionalne opreme za čišćenje, znači koja će se koristiti tijekom rada. I budući da, mislim, kako svaki projekt koji je financiran bespovratnim sredstvima uvijek traži neki vid izvješćivanja, dokumentacije, upravo stoga smo mi planirali nabavku informatičke opreme, koja će biti, znači, u sjedištu projekta koji je u mjesnom odboru Josip Juraj Strossmayer. Tamo će se nalaziti i stajati na raspolaganju ženama za pisanje dnevnika rada i drugu dokumentaciju, a podršku, budući da očekujemo da nisu sve žene informatički vješte, će im pružati voditeljica projekta Ivana Matić i projektna asistentica Jelica Katić ovdje. Tako je, evo, to je nešto što smo onda pokušali reagirati preventivno na sve moguće izazove tijekom provedbe samog projekta. Krajnji korisnici projekta, kako je već navedeno, su 285 starih i nemoćnih osoba kojima je potrebna pomoć u svakodnevnom životu i za koju smo dobili suglasnost od Centra za socijalnu skrb. Što se tiče centra, centar će čisto provjeravati da te osobe nisu uključene na neke njihove programe pomoći u kući, kako tu ne bi bilo nekog duplog financiranja. Ili neke druge projekte. I da, neke druge projekte, da. Mislim, pozitivni učinci na samog projekta za krajnje korisnike su prvenstveno, evo, da se naglasi, da tu zabilježi, besplatna svakodnevna pomoć u kućanstvu, znači za 285 starih osoba.
evo gledaj, obavljanja kućanskih poslova, priprema obroka, dostava namirnica, održavanje, osobne higijene, oblačenje, pratnja i pomoć do liječnika, možda do nekih društvenih aktivnosti, recimo u kreativne radionice ili bilo kakvi drugi sadržaji, socijalnu integraciju. To su ujedno i zadaci, odnosno opis radnog mjesta žena, ali to su i oni koristi koje će ostvariti, znači krajnji korisnici samog projekta. Ono što bih htjela sad u ovom kontekstu naglasiti, da će, također smo planirali u samom projektu, svaka starija, odnosno nemoćna osoba koja će biti uključena u projekt, mjesečno ostvariti higijenske i kućanske artikle u vrijednosti od 200 kuna. Znači, proces, postupak nabave tih ide preko javne nabave, trenutno u tijeku. Ono što je predviđeno samim postupkom nabave su, znači, od deterđenta za pranje suđa, za rublje, pa čak i kreme za ruke. Evo, sve ono što je jednoj staroj osobi potrebno za održavanje čistoće kućanstva, ali i osobnu higijenu smo predvidjeli. I to će biti, znači, nešto što će starim osobama biti od koristi, jedna dodatna možda motivacija da se uključe u sami program. Što se tiče vremenskog tijeka provedbe projekta, poziv za iskaz interesa za krajnje korisnike smo objavili 20.8.2018. godine. Sada u nastavku na ovu medijsku konferenciju slijedi intenzivnija promidžba u samim medijima, znači u tiskanim medijima, web medijima, društvenim mrežama, televiziji i na radiju. Isto tako smo pripremili letke i plakate koje ćemo zamoliti sve projektne partnere da isto tako izlože u svojim prostorijama. Oglas za radna mjesta za radnice, znači za 62 žene koje planiramo zaposliti, je također otvoren i traje do 9. listopada. Znači 9. listopada oglas za radna mjesta se može vidjeti na web stranicama grada, a isto tako na burzi rada Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Početak rada, što žena, što početak pružanja pomoći u svakodnevnom životu starijim osobama je planirano od 2.11.2018. godine. Kroz 24, to je početak, traje 24 mjeseca, što znači da je završetak radnog odnosa s radnicima, znači 2019. godine, kroz dvije godine traje radni odnos, s tim da završetak projekta je, kako je već najavljeno u prvom mjesecu, u zadnjem mjeseci će biti evaluacija projekta i zadnja završna izvješća.